Moja dusza lubi zakon twój i serce mi je puno svetog mira. Tvoje oči smješe mi se svaki dan, čudesna ljubav liječi srca slomljena. Želim da te dotaknem na tren, da ti pjevam pjesmu aleluja. Samo ova ljubav nikad neće proć. Moja molitva nek bude volja tvoja. Srce mi je puno svetog mira. Tvoje oči smješe mi se svaki dan, čudesna ljubav liječi srca slomljena. Želim da te dotaknem na tren, da ti pjevam pjesmu aleluja. Samo ova ljubav nikad neće proć. Moja molitva nek bude volja tvoja, volja tvoja. Thank you.
sve pozdravljam galeriji Jaz, prvenstveno pozdravljam umjetnike i vas ljubitelje umjetnika, a prvenstveno pozdravljam i gospođu profesoricu Rozariju Samodol i Marijanu Rabotek, koje su započele ovako lijep glazbeni uvod. Što bih rekao, izložba je sakralnog karaktera, tematski je vezana za Stari i Novi Zavjet. Prvenstveno je, mnogo je tu poetika da bi sad mi naširoko pričali, tako da nećemo naširoko pričati, slika govori tisuću riječi. Ono što bi stvarno naglasio bi da je ovo plod dugogodišnjeg rada, upravo posvećenog rada, jedne kolonije male koja nije možda najbolja, kao što bi rekao Don Zvonimir Mić, ali je zato divna kolonija koja nas obogaćuje sve ove bivše godine. Tu bi kao vedutu kolonije zaista spomenuo gospođu Mladenku Mimicu, koja s tihim zadovoljstvom i svim onim o čemu na nove slike govore, dakle, tu neiscrpnu energiju, gospođa Mimica je utkala i u pregršt kiparskih radova i slikarskih radova. Kako je uopće došlo do ove izložbe? Došlo je promišljanjem. U jednom razgovoru, neformalnom, meni je imponiralo da u galeriji Jaz, to je prvo slovo glagoljice, ovo je glagoljaško sjemenište, dakle, koje je sterilizirani križ, da uspijemo dovesti ovakvu jednu izložbu koja promišlja kršćanske vrijednosti. Poklopilo se naime da se to dogodilo u tjednu gdje mi obilježavamo i Svetog Nikolila, Arhanđela. Što bi još želio kazati? Pojavio se tu među nama jedan divan čovjek koji se zove Don Zvonimir Mić. Don Zvonimir Mić je rekao, nikakav problem, mi ćemo to sigurno napraviti. I on je zaista i te slike transportirao i kada je trebao i on vidi, a ja se nadam da će stići večeras jer on ima svetu misu, da će stići i biti ovdje s nama na kraju, mi smo ipak ga zamolili da on reče par riječi, ali on je rekao, ja ću reći svetu misu. E onda smo mi doskočili tome pa smo reći, a onda ćemo mi pročitati ono što bi vi trebali reći. I onda nije imao kut, stjerali smo ga u kut, jel tako? I sad ćemo vrlo kratko pročitati ono što Don Zvonimir Mić kaže o ljepoti. Gledajući svijet oko sebe, čovjek zapaža mnoge stvari koje ga ushićuju. Ono što ga zanošti i što svrče njegovu pozornost na sebe, to jest unutarnja ljepota svijeta stvorenog od Boga. Ljepotu nitko ne može definirati na pravi način. Ona se izražava na razne načine i nije moguće staviti je u jedan obrazac po kojem bi je mi prepoznali. To nije moguće jer ljepota svijeta govori o Bogu i ono od čega nas zastaje dah u susretu s ljepotom. To je ono što dolazi iz nutrine stvari, to je ono što govori od onome koji je uzrokom ljepote. Definirati ljepotu isto je što je ograničiti Boga na svoj sustav razmišljanja, a to zaista nije moguće. Slično radimo i kod dijela umjetnika. Stojimo, promatramo, pokušavamo uhvatiti ljepotu na dijelu i preko ljepote dohvatiti misao umjetnika. To nije lako i često pogriješimo u svojim promišljanjima o tome što je autor htio kazati svojim dijelom. Ipak, nije to dovoljan razlog, a da ne zastanemo ispred stvorene slike ili kipa u divinice. Nije potrebno sve znati u umjetnosti. Puno je bolje pustiti ljepotu da nas vodi, recimo, kroz galeriju, da nas ushićuje, čak i onda kada je uopće nesvaćamo. Jer za ushit i za radost i za divljenje potrebno je srce koje je otvoreno prema ljepoti. I ono srce koje se otvori ljepoti lako pronađe radost života u ljepoti. Takve ljude koji se trude drugima preko svojih dijela donijeti ljepotu pred oči, nalazimo u jednoj maloj koloniji umjetnika u Mimicama. To možda nije najveća i najpoznatija kolonija na svijetu, ali to uopće nije ni važno. Jer se veličina kolonije ne mjeri imenima autora, ni njihovom umjetnošću, već ostavštinom ljepote i ljepotom
koja nas u susretu s njom zaista ostavi bez daha. Eto, hvala vam lijepo. Evo, sada bi dao glas muškoj klapi koja je došla ovdje uveličati pokorni, uveličati ovu našu djecu. Ja sam se nadamnom ti koja si bijeli nevidljivi konac zaspao u ušici igle, jer skoro će dan kada će mrtvi oplakivati mrtve i večernja čas zauvijek nestati u ljepljivoj plaveti koja je nastanila tvoje srce. Magla iz naših ustiju u prosincu potiše utege do neba, kada je nestala lađa će na put, a ti... Ti si kosom oprala svijet i rukom dodirnula ovaj grad čije ulice u večernjoj svjetlosti se više i više sliče na ulegnute humke. Evo, izvolite, gospođo. I ja vas svih prisutne ovdje srdačno pozdravljam. Posebno pozdravljam umjetnike i slikare, slikarice koji su došli i koji su ovo učestvovali u ovom projektu. Ja nisam veliki govornik, ali imam potrebu da nekoliko informacija dam. Zašto je nastala ova zbirka? Ona je produkt brojnih projekata koji su se nizali zadnjih 26 godina.
zašto je ova darovnica otišla na Loku. Moram vam nešto vrlo intimno ispričati. Sa Lokve je bio moj uzor, veliki uzor iz ranog, ranog djetinjstva, naš Joko Knežević. U njega sam gledala skoro kao u Boga. On je bio umjetnik jedini nadaleko u mome kraju. I ja sam crpila iz njegovog znanja okom i riječju što je on mogao meni pokazati, puno toga. I znala sam njegove želje. On je isto sanjao jednoj galeriji u Lokvi. On ima svoju privatnu, ali nešto slično ovome što je nastalo bio njegov plan. A budući da sam ja imala sreću surađivati sa Lokvarima u mojim projektima prošlim, koji bilo je nekoliko prekrasnih ljudi koji su se odazvali svesrdno i pomagali, i kako da im uzvratim nego sa ovim. I ja se nadam neka to bude poticaj i za daljnju suradnju i bolje razumijevanje i poštivanje. I to bi bilo. Hvalio bi se djelatnicima Centra za kulturu, Mili Matić i Juliji Tomasović, što su nam zaista bile vrijedne i postavile ovu izložbu. I što drugo reći, eto, hvala vam lijepo. Hvala vam.
divna djevice, nebeska kraljice, moli za nas. Ti znadeš najbolje sve naše nevolje. O, spasi nas. Ti znadeš najbolje sve naše nevolje. O, spasi nas. Od sunca sjajnija, mom.